Dobrodošli počinju vijesti. Europski tjedan regija i gradova. Ove godine pod geslom Novi izazovi za europsku koheziju čelni ljudi 5 slavonskih županija iskoristili su za još jedno okupljanje u uredu otvorenom u Briselu. U tom uredu izmjenjuju se predstavnici županija čija je zadaća pratiti sve aktualnosti. Od rujna na dužnosti stupila Renata Taušan iz Virovitičko-podravske županije. Posao uključuje blisku suradnju s hrvatskim zastupnicima u Europskom parlamentu. Jedan od njih, Karlo Ressler, smatra kako novo razdoblje zbog naglaska na zeleno i digitalno ide na ruku Slavoniji i Baranji. Teme tjedna regija kreću se od zelene i digitalne tranzicije do teritorijalne kohezije i osnaživanje mladih, pri čemu se posebna pozornost posvećuje ulozi kohezijske politike u održivom oporavku Europe. Rastući udio u turističkim rezultatima ostvaruju zdravstveni i sportski turizam, a o dodatnim potencijalima razgovaralo su u Osijeku na manifestaciji nazvanoj Croatian Tourism Expo, koja je objedinila 5. kongres sportskog i 3. zdravstvenog turizma. Kad je riječ o zdravstvenom turizmu, početak turizma u Hrvatskoj veže se upravo uz termalne izvore i lječilišta na obali, a danas je naša zemlja europski lider preko granične migracije pacijenata kad je riječ o dentalnom zdravlju, jer naši stomatolozi pružaju uslugu po zapadnim standardima uz puno niže cijene. Centar za socijalnu skrb, obiteljski centar Osijek, usred je provedbe dvogodišnjeg projekta Učimo nenasilna ponašanja. Na okruglom stolu govorilo se o ulozi lokalne zajednice u promicanju psihosocijalnog tretmana počinitelja nasilja u obitelji. U okviru projekta provode se grupna i individualna savjetovanja žrtava obiteljskog nasilja, djece i mlađih punoljetnih osoba bez odgovarajuće roditeljske skrbi ili s problemima u ponašanju te članovima njihovih obitelji. Djeci i odraslim osobama koje su prošle ili još uvijek prolaze kroz obiteljsko nasilje pruža se pomoć kroz jačanje pozitivne slike o sebi uz osnaživanje i jačanje socijalnih vještina. U projektu koji traje do listopada iduće godine zaposleno je 6 osoba, te su njime obuhvaćene 42 osobe iz ciljanih skupina. Najpoznatiji slavonski razbojnik Jovan Stanisavljević Čaruga čest je lik brojnih predstava. Poznata komedija Čaruga Ivana Kušana popularnost je stekla već nakon prve izvedbe teatra u gostima davne 76. U Čaruginom životu je 91. snimljeni film, a sad je došao red da se razbojnik predstavi na pozornici Osječkog HNK u režiji Borisa Svrtana. Ansambl broji 10 glumaca, predvodi ga Aljoša Čepel u ulozi Čaruge. Radnju koja je smještena u 1920. prate sa autentičnim kostimima, te scenografija s potpisom Jasmine Pacek. Ova komedija ujedno je prva sezonska dramska premijera Osječkog HNK, koja će svjetlo dana ugledati 14. listopada. Sport. Nakon prošlog sezonskog nastupa u Europskom challenge kupu, odbojkaši Osječke Mursije i ove će sezone predstavljati hrvatsku odbojku na službenoj međunarodnoj sceni. U prvom susretu kvalifikacija Europskog CEF kupa, osječki odbojkaši večeras u 19 sati zaigrat će u makedonskoj Strumici protiv istoimenog domaćeg sastava. Trener odbojkaša Murse, Mario Tepert, dobro je proučio suparničku momčad u kojoj igraju i 3 Rusa i 1 Kolumbijac. Iako je za očekivati vruću navijačku podršku domaćih, Osječani su optimistični i pokušat će ostvariti što bolji rezultat. Uzvratni susret igra se 19. listopada u Osijeku. Vrijeme sutra slično današnjem, u unutrašnjosti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, ujutro i ponegdje maglom. Samo mjestimice, slaba kiša ili rosulje, uglavnom u Slavoniji i Lici. Jutarnja temperatura od 7 do 12, a dnevna će se kretati od 15 do 20 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, o tome i drugom pogledajte više u našem dnevniku 18. Do tada ugodan nastavak popodneva.